Taj ispod pisao, sve si obavio sve preglede liječničke. Je, je. Sve gotovo. Sretan, zadovoljan, osam liječnički danas ujutru i još jedno večer. I danas na aerodromu, to je regularna danas procedura? Danas ne, odmah poslije toga na putu nazad, a mislim do 5 sati su transferi, tako da nismo imali ni drugi. Imao sam pregovore, razgovore, dogovorio svoje uvjete, imao liječnički, to se odužilo. Prebacilo na danas ujutro još završni dio, pošto sam imao operaciju i lom ligamenta prošle godine. Ne prepušta se ništa slučaju i danas smo sve dogovorili. Jesi čuo poslije potpise sa Lukom ili sa Charlijem? Ne, jučer sam pričao s njima cijeli dan. S vama sam se samo čuo poslije potpisa i isključio telefon. I što očekuješ u nastavku sezone u Tottenhamu? Pa puno. Puno, mislim da su da je ekipa koja želi ići u vrh sam engleskog nogometa i mislim da sa širinom ekipe koju sad ima i s ambicijama koje klub ima, mislim da se puno može postaviti. www.sportske novosti.hr